Evo gdje se kriju najniže cijene na adventu ove godine u Zagrebu. Za sve vas koji po prvi put dolazite ove godine na zagrebački advent, pripremite se, skupo je i velike su gužve vikendima, pa ako ikako možete doći u Zagreb, neka to ne bude vikend, već neki dan u tjednu. Ja sam se primjerice iznenadio, ali Tomislavac, tamo gdje je veliko klizalište, je najjeftiniji. Kuhani džin je 4 eura, kuhano vino 3 eura, kuhano vino je zapravo svugdje 3 eura, fritule 4 eura. Dakle, sve možete naći po ok cijenama, dok su lokacije kao što su Foliranje i Zrinjevac užasno skupe. Zrinjevac je primjerice najskuplji, kuhani džin je 5,5 eura, dok je na Foliranju 4,90. A na Foliranju ćete naći najbolji izbor hrane, zaista ne možete pogrešiti ako odete na Foliranje. Je da je skupo i da su porcije, bože me prosti, male. 10 eura za nešto ovako ako želite drugačije isprobati. I na